Glazba je jezik i tko govori glazbenim jezikom, njemu ne trebaju neke druge posebne riječi. Uvjerili smo se to na predstavljanju nove knjige neumornog fra Stipice Grgata Pjevajte Bogu našemu. U Pinakoteci Franjevačkoga samostana Gospel zdravlja u Splitu na Dobrome, u prigodi 80. obljetnice izgradnje crkve i 70. obljetnice osnutka župe Gospel zdravlja, predstavljena je zbirka otpjevanih psalama maestra fra Stipice Grgata pod nazivom Pjevajte Bogu našemu. Maestro svoju ljubav prema glazbi gaji od djetinjstva. Rođen sam sa ljubavlju prema glazbi od svojih malih nogu, već sam to osjećao u svojoj obitelji kao seosko dijete i naravno prvih godina svoga rasta u mojoj mjesnoj župi u kojoj je bio u to doba još uvijek skromni, ali za ono doba orgulja sa tri manuala, skromni, dakle bio harmoniji kojega svirao, dakle jedan naš domaći zborovođa, nazovemo ga tako, i naravno ti lijepe melodije u našoj crkvi u mojom djetinjstvu, to me je tako, znate, uzdizalo, da sam uvijek čeznuo kad ću ja taj instrument vidjeti. Kad sam ga vidio, šta taj gospodin prebire preko prstiju, kako to, dolje nogama puno što radi, gore ruke, ali daje božanski lijepi zvuk. I eto, od tog malog segmenta, recimo tako, klice iz djetinjstva počelo. Onda jasno, dolaskom u sjemenište, tu mi se otvorilo jedan sasvim novi svijet, i teorije, naravno, i praksi u samom sjemeništu. Možete misliti kada u sjemenište dođete, ali tako da je sve nekako usmjereno prema liturgiji, prema crkvi i tako dalje. I tako što polako, kroz bogosloviju, do sve do studija, evo, glazbu i dan danas, ne samo voli, nego voli. Njegovu ljubav prema glazbi svjedoči i ova knjiga u kojoj se nalaze otpjevani psalmi kroz sve nedjelje, svetkovine, blagdane i spomendane crkvene liturgijske godine ABC. Ovo je knjiga, jedna specifična, nosi u sebi napjeve koji su potpuno autorski i novi. Za razliku od knjige koju smo prije 15 dana predstavili u Sinju sa starim napjevima koje smo sačuvali. Dakle, dvije su, kako je vrlo blizu jedna drugoj, pa se nekako može pomoći. Svakako, ovo je dakle specifična knjiga, govori, odnosno donosim sve skladane napjeve. Ako se sjetimo godine ABC liturgijske svete godine, tako nedjelje sve svetkovine, svi blagdani koji su dakle u liturgijskom slavlju nazočni, ja sam ih sve uglazbio. Pa ovo po prvi put objedini u jednoj zbirci, zapravo možemo reći, mislim da se u Hrvatskoj to je prvi put pojavila. Nijedno ozbiljnije ljudsko djelo ne nastaje slučajno ni odjednom. Svako djelo ima svoj početak i razvojni put nastajanja, koji obično dugo traje. To se može reći i o ovoj zbirci otpjevnih psalama Pjevajte Bogu našemu. Kad sam došao iz Berlina, preuzeo ovdje naš zbor 1988. davne godine, jasno vidio sam potrebe liturgijskih skladbi, posebice psalama. Mi u Hrvatskoj do danas imamo vrlo malo dakle uglazbenih otpjevnih psalama, ali Bogu hvala se sve više ide. Dakle, kao što vrijeme odmiče, tako se sve više skladaju. I onda iz čisto te potrebe, ne možete psalam svake nedjelje isti. Liturgija to ne dopušta ili zapravo prešućuje, nego predlaže ono što liturgija donosi. Pa je svaka nedjelja ima svoj psalam, svoju antifonu i ja sam već evo, prije 20 godina započeo upravo iz čiste potrebe za liturgijski slavljen skladati psalme. I to je, vidite, trajalo preko 20 godina i danas smo je ovdje predstavljamo, a u prigodi 80. obljetnice izgradnje crkve Gospe Ozdravlja i 70. obljetnice proglašenja župom Gospe Ozdravlja. Još k tome, 100. je obljetnica rođenja Ive Dulčića koji je oslikao velebnu fresku ovdje našoj crkvi, a 25. godišnjica smrti velikog Borisa Papandopula koji je 1971. dakle prije 45 godina skladao kantatu Gospi Ozdravlja za soliste, zbor i orkestar i praizveo je te iste godine HNK i Split, a evo malo ću još dodati, 19. sljedećeg mjeseca, subota je, HNK Split ponovno soliste, zbor i orkestar će tu istu kantatu nakon 45 godina izvesti ponovno u crkvi Gospe Ozdravlja. Ova knjiga je mnogo više od samoga pokušaja da se psalmima da stvarni značaj unutar slavlja kršćanskih otajstava. Knjiga je i doprinos koji je nadahnuti konstitucijom o liturgiji Drugoga Vatikanskoga sabora,
Naglasili su to i predstavljači knjige, profesor maestro Blaženko Juračić i magistar fra Domagoj Volarević. Vjerujem da se vratio korijenima, to je opet spomenuto i plemenito jednostavnosti koja je norma u liturgiji. Dakle, u liturgiji sve što prolazi kroz okvire liturgije, liturgija je norma na koju mi odgovaramo. On je odgovorio srcem i to će se primijetiti u izlaganju. Koliko pratim zadnjih godina, ovo je jedan zbornik, možemo ga tako nazvati, gdje se nalaze otpjevni psalmi za sve nedjelje i važnije blagdane u liturgijskoj godini. Utoliko je bitan što će se, ja se nadam, koliko ga budemo koristili sa njim i vratiti zapravo prava vrijednost otpjevnog psalma u liturgijskom slavlju, koja je nažalost često zaboravljena pa i banalizirana. Fra Stipica je do sada objavio veliki niz vrijednih knjiga, no na srcu mu leži jedna posebno. Kao što vam je poznato, bavim se već 8 godina sa kolegama, suradnicima, dakle jedan smo tim koji radi na očuvanju spomenutih starih napjeva iz moje provincije. Već su dva sveska ugledala svjetlo dana kroz 8 godina, a treći je već na pomolu, odnosno već se radi, pa nadamo se da ćemo se za 2 godine ponovno vidjeti u jednom ovakvom jednom skupu na predstavljanju te treće zbirke kojom ćemo zapravo rekapitulirati čitavo gradivo, odnosno sve sakupljeno i završiti ovaj velebni projekt koji se zove Tradicijsko crkveno pučko pjevanje u Franjačkoj provinciji pre svjetoga otkupitelja. U glazbenom prilogu nastupili su pjevači zborova Gospe od zdravlja uz orguljašku pratnju sestre Zorislave Radić. Fra Stipici čestitamo na još jednom velebnom dijelu te mu želimo još mnogo uspješnoga rada i raspjevanih nota. Dobro je slaviti Gospodina, dobro je slaviti Gospodina, Gospodina.